Prilikom skupu forenzičarske elite koji će se u lipnju održati u Bolu na Braču u organizaciji doktora Dragana Primorca, bit će predstavljene tehnike kakve još nisu viđene do sada. Naime, u skorijoj budućnosti forenzičari će na temelju biološkog traga pronađenog na mjestu zločina, pored spola, moći otkrivati i izgled počinitelja, te time ubrzavati rješavanje zločina. Hrvatski znanstvenici u samome su vrhu svjetske forenzike. U suradnji s vodećim forenzičkim laboratorijima u Sjedinjenim Američkim Državama, hrvatski forenzičari mogu na osnovi obavljenih analiza DNK stručno tumačiti rezultate te davati profesionalne nalaze. Osim kriminalističke analize, u ovom se laboratoriju utvrđuje očinstvo te analizira hrana koju jedemo. Forenzička genetika je jedno od rijetkih područja u kojima su hrvatski znanstvenici apsolutno ravnopravni sa znanstvenicima u svijetu. Zahvaljujući tome, naš proces identifikacije žrtava Domovinskog rata je jedan od najboljih takvih procesa u svijetu, a to smo postigli upravo zato što smo bili u vrhu razvoja metode analize DNA. Analiza DNK standardna je metoda za utvrđivanje identiteta i očinstva, te za molekularnu dijagnostiku i provjeru sastava i sljedivosti hrane. Utvrđivanje očinstva provodi se na zahtjev mjerodavnog suda ili na osobni zahtjev. Očinstvo se najčešće i najsigurnije utvrđuje usporedbom genotipova majke, djeteta i potencijalnog oca. Rezultati takva vještačenja najčešće su vrlo precizna i pouzdana. Očinstvo ili majčinstvo moguće je utvrditi i bez drugog roditelja. Testiranje očinstva najčešće se radi iz brisa sluznice usne šupljine, no brojni su drugi nestandardni uzorci s kojima mi radimo, poput žvakače gume, vlasi kose, četkice za zube, krvnih mrlja ili bilo kakvi nekakvi drugi biološki tragova koji se mogu nalaziti na nekakvim različitim predmetima. Analizu DNK mesa može se provesti iako je riječ o prerađenom i termički obrađenom mesu svinja i goveda. Stoga mesne prerađevine poput kobasica i hrenovki više neće moći biti sigurno utočište za meso nepoznatog podrijetla. Razvoj sustava za analizu DNK koji može jednoznačno i potpuno sigurno utvrditi podrijetlo određenog mesa ili neke mesne prerađevine krajnji je cilj projekta koji se provodi pod nazivom primjena analize DNA u razvoju sustava sljedivosti u stočarskoj i mesno-prerađivačkoj proizvodnji. Analiza DNK sve se više rabi za utvrđivanje podrijetla raznih kućnih ljubimaca. I recimo jedna od primjena je analiza DNA kod pasa, genotipizacija pasa gdje mi možemo potvrditi rodovnice. Znači gleda se koje štene pripada kojem parnjaku. I to je jedan neupitan sustav koji se ne može lažirati i biti se može u svakom trenutku života tih pasa provjeriti budući se DNA nikad ne mijenja. Sve analize stručnjaci provode u vlastitom laboratoriju u Zagrebu i to samo za nekoliko sati. Educirani analitičari, kažu, potpuno stoje iza svakog rezultata i izdanog nalaza. O najvećem znanstvenom spektaklu, ne samo za Hrvatsku, nego čini se i za Europu, u studiju Hrvatske uživo pričamo sa profesorom doktorom Draganom Primorcem. Dobar dan, dobrodošli. Hvala. Čuli smo u prilogu, vi ste organizator ovoga skupa. Je li točno da se na Bolu uskoro održava zapravo najveći spektakl stručnjaka CIC-a, ono što gledamo na našim TV ekranima? Pa gledajte, ljudi koji su stvarali CSI su zapravo ljudi koji dolaze na Bol dok još nije postala niti jedna serija o forenzici. Međutim, ono što je najvažnije reći, to su ljudi koji su bitno odredili put forenzike. Njih je najmanje desetak vodeći forenzičari današnjice. Reću vam jedan primjer. Vi imate tri ključna čovjeka koja dolaze sa tri najveća američka forenzička programa. George Washingtona, sveučilišta New Haven, Penn State-a. Nemoguće je te ljude na jednom mjestu vidjeti, na primjer, u Sjedinjenim Američkim Državama, jer su konkurencije. U Hrvatsku dolaze svi. Ako s druge strane pogledate da je Mayo klinika nama dala svoje ime i brand, da vam dolaze najjači ljudi, njih 8 sa Mayo klinike, sa Harvarda. Ovo je jedan spektakl koji Hrvatsku daje jednu svjetsku prepoznatljivost i Hrvatska to mora iskoristiti jer ovo je jedna mala olimpijada svjetske znanosti. Gospodine Primorac, na kongresu će se navodno otkriti prava revolucija u forenzici. Riječ je o biološkim dokazima koji mogu otkriti detalje počinitelja zločina što će omogućiti otkrivanje i njegova identiteta. Kako bi to objasnili gledateljima u par riječi? Pa vrlo jednostavno, Hrvatska je lider glede forenzike, svjetske forenzike. Ja sam imao tu sreću postavljati DNA forenziku u sami svjetski vrh, ovu Hrvatsku. Nažalost, zbog identifikacije žrtava Domovinskog rata, Hrvatska je imala jednu tragediju i trebalo je utvrditi identitet ljudi koji su ili branili Hrvatsku ili nevini stradali.
Hrvatska je postigla to da danas većina ljudi u svijetu znanosti znaje po forenzici i naravno po nekim drugim stvarima. Međutim, forenzika je disciplina koja se brzo razvija i mi smo nekad mogli iz traga doći do identiteta osobe koju je počinio kazneno djelo. Sad smo otišli korak dalje i the forensic DNA phenotyping osigurava da vi na osnovu pronađenog biološkog traga možete procijeniti koliko je osoba visoka, koje ima boju očiju, da li je možda pušač ili neke druge segmente, što znači da počinitelj kaznenog djela ima minimalne šanse da izbjegne ruku pravde. I ono što mene posebno veseli i neki od najvećih otkrića iz pitanja forenzike će prvi put biti u svjetskoj znanosti prezentirani upravo na bolu. Dobro, hoćemo li onda nekako u povijest staviti ovo dosadašnje crtanje i skiciranje fotorobota? Pa, pitanje vaše sjajno. Uvijek će vam se događati kombinacije, ali forenzika je znanost koja obuhvaća sve od forenzičke antropologije do DNA analize. Analize dokumenata, analize glasa i tak dalje. Dakle, ja mislim da bilo koja metodologija iz forenzike koja će doći do počinitelja kažnjenog djela, ona je više nego dobro došla. Ali kad bi Hrvatska u nekim drugim segmentima bila toliko jaka i snažna kao što je u forenzici, onda bi Hrvatska bila na vrhu svijeta, lider svjetski. I ja osobno, emotivno doživljavam ovaj skup, jer vi morate znati da je Američka akademija u svom bukletu, svojoj knjižici, kad je otvorite, na prvoj stranici odmah listala naš skup, što mu daje prepoznatljivost, paralelno uz Američku akademiju za forenzičke znanosti. Znači, ovo je Liga prvaka. Ovo je Liga prvaka. Je li točno da je hrvatska forenzika pred vratima prenatalne dijagnostike? Konkretno, liječnici će na temelju analize DNA moći utvrditi status djeteta već tijekom prva tri mjeseca trudnoće. Pa možemo reći da je to područje koje se više tiče kliničke medicine. I kolega profesor Lauc koji je govorio, on vam je rekao koliko daleko forenzika otišla. Ali meni je čast što će vodeći ljudi iz takozvane prenatalne dijagnostike iz Izraela, Sjedinjenih Američkih Država demonstrirati jednu potpuno novu tehnologiju koja do sada nije viđena. A ta tehnologija kaže da iz majčine krvi radije nego da radite amniocentezu, znate, one bolne igle u trbuhu ili slično, gdje postoji rizik između 1-5%, gdje ćete vi iz krvi majke potpuno neinvazivnim metodama moći odvojiti 3-4 stanice, mi ih zovemo fetalni eritroblasti, i doći do potpunog statusa djeteta. To znači da nakon bola bi se jedna metodologija koja je poznata u ginekologiji kao amniocenteza mogla potpuno ukinuti, naravno ako ovi rezultati koje mi sad imamo, izraelska skupina pokaže da su oni vjerodostojni, kao što su bili prikazani na nedavnim kongresima u Izraelu. Je li točno da svaki 14. suprug u Hrvatskoj nije otac svoje djece? Pokazalo se to neka domaća istraživanja. Kako je to moguće? Drugim riječima, dakle, od čak troje djece od na njih 1000 nisu biološka djeca svojih roditelja. Pa čujte, ja mislim da u početku, dok se DNA kao metodologija uvodila u Hrvatsku, da je bilo puno više pokušaja optužiti nekoga zbog alimentacije financijskih sredstava da je otac, a da se u početku znalo da nije otac. Sada je situacija bitno drugačija. Ja sam nedavno se čuo s mojima u laboratoriju, taj postotak pada ispod 10% i ljudi su svjesni snage DNA tehnologije. I bilo koje optuživanje nevine osobe završi vrlo brzo istinom. Za 6 sati se može zapravo otkriti. Apsolutno da. Rezultat. Apsolutno da. Ali s druge strane morate znati da je DNA tehnologija koju mi radimo i koja je uvedena u Hrvatskoj, postoji DNA baza podataka koja je pri Ministarstvu unutarnjih poslova dovela do toga da praktički bilo koja osoba koja izađe iz zatvora, a počinila već kazneno djelo, a mi ga imamo u našoj DNA bazi podataka, ono više u Hrvatskoj ne može napraviti kazneno djelo. Postoji biološki trag i s time Hrvatska postaje sigurnija država, daleko se digla iznad prosjeka cijele regije, Slovenija je tu jaka, i daje jednu posebnu svjetsku prepoznatljivost. Između ostalog, zbog toga imamo i kongres naš. Doktor, evo sad za kraj jedno pitanje, nije vezano za kongres. Uistinu dosta putujete, biste u Sjedinjenim Američkim Državama i u Izraelu. Kako komentirate vi, odnosno vaši možda kolege, prijatelji, Amerikanci i Izraelci, ovu najnoviju presudu Haškog suda našim generalima? Hvala vam lijepo na vašem pitanju. Ja sam samo dužan još jednu stvar reći, da ova prepoznatljivost svjetska kongresa ima jednu istinu, a to je utvrditi pravu istinu o svim vrstama počinjenih zločina ili slično. I upravo vaša kuća nam daje jednu ogromnu potporu kao i EPH i Stirija. Dakle, ovo je jedan nacionalni kongres koji ima potporu sa svih strana. Na tragu vašega pitanja, gledajte, Izrael i Sjedinjene Američke Države su vrlo specifične države. Njima je nacionalni interes iznad svega. Nacionalni ponos iznad svega. Ja mislim da je vrlo važno utvrditi istinu, kako zbog Domovinskog rata. Moji razgovori sa njima uvijek kažu da, istina, utvrditi ako je bilo zločina, ali njima je gotovo nepojmljivo da neki od ljudi koji su branili Hrvatsku, koji nisu prekoračili teritorij Republike Hrvatske,
i za koje ne postoji nikakva indicija da su zapravo u poziciji koji jesu. Ono što mi možemo učiniti, branj se istinom, snažno prezentirati Hrvatsku državu, ali pokazati razinu digniteta. Jedan put kad izgubite vlastiti dignitet, niko vas više u svijetu neće poštivati i to vam je stav i američke politike i izraelske politike što se tiče njih samih. Zašto Hrvatska ne bi takvu politiku koristila? Politika istine, Hrvatska ide prema Europskoj uniji, ali Hrvatska mora sačuvati svoje dostojanstvo. I nema emocija. Ovdje treba pravno završiti priču, pokazati istinu. Ljudi definitivno u Hrvatskoj danas očekuju istinu. I očekuju da hrvatska politika ne smije ići ispod granice koja je minimalna za sačuvati vlastito dostojanstvo. Doktore Primorac, hvala na gostovanju u emisiji. Hvala vam, svako dobro.